Ljudi će vas uvijek podcjenjivati. Vidjet će čelik u tvojim očima i zamijeniti ga za hladnoću, nikad ne shvativši da te vatra održava na životu. U svijetu gdje je slabost smrtna kazna, oni će govoriti o odanosti i časti. Ali kad žetoni potonu, izdaće vas brže od treptaja. Tako naučite ne vjerovati nikome osim sebi, oslanjati se na vlastite instinkte, vlastitu lukavost. Ako ste gledali ovaj veliki pad od 100, to pokazuje da ste dio onih 1% koji zapravo završavaju ono što su započeli. Dakle, na kraju, nije važno prezime ili otmjene titule. To su izbori koje donosimo, rizici koje preuzimamo i krv koju prolijevamo da bismo krojili vlastitu sudbinu u ovom brutalnom svijetu. Ne možete se osloniti na druge ljude da budu vaša snaga. Moraš biti sam svoj heroj. A jedina osoba kojoj je suđeno postati je osoba kojom odlučite biti.